Pović vrlo brzo je vratio tricu. Evo sada pokušava Arslanagić. 5 poena prednosti za goste. Arslanagić pogađa Adnan Arslanagić. Da vidimo ti poen 16-21. Arslanagić pokušava sam lijepo. Adnan raspoložena za ovaj susret. Arslanagić gosti imaju 3 poena prednosti. Da vidimo ima li odgovora Kaknja. Lijepo Arslanagić. Arslanagić lijepo ponovo Arslanagić 17. Uza lijepo za Arslanagića, pogađa. Koliko je postigao i Đorđević. Marinković ističe vrijeme za napad. Kakva za 3 poena pogađa Arslanagić. Kako je sada ovo uradio?